koja je tema vaše presice danas? O čemu ćete pričati? Govorit ću o tragedijama, o obavezama županije da skrbe o našim učenicima, gdje je i zakonski osiguran novac za prijevoz za nerentabilne linije. Međutim, Splitsko-dalmatinska županija kao neke druge su poduzele i napravile, osigurale prijevoz našim učenicima. Prije svega bi se obratio o cestama smrti. Evo, u Sinju se dogodila, to jest u Dicmu, velika tragedija. Godinama sam govorio o tome, upozoravao. 2016. je pokrenuto da je jedan od prioriteta spojevi na ceste na Sinj, to je zaobilaznica Dicma, Kukuzovac, Križice, međutim, ništa se nije poduzelo. Od 2016. godine, od studije izvedivosti, ništa se nije poduzelo. U posljednjih nekoliko mjeseci izgubilo se tu 5 života, na istome mjestu. Najprometnija cesta u Republici Hrvatskoj na godišnjoj razini, međutim, očito su neki drugi prioriteti. Veći je prioritet tunel kroz Kozjak, gdje je neko do svojih vrtača želi da napravi prometnicu, a ne brzu cestu za 50.000 ljudi koji žive na tome mjestu i državna cesta najprometnija u Republici Hrvatskoj. Ovo nije čak više ni političko pitanje, jer svako malo od sestara koji su nedavno poginule, od naše Zorce, male rukometašice koja je ostavila svoj život, dvije se bore, mlade života, bore se za život dvije mlade cure. Nedavno, također, prije nekoliko dana, osobe mlade su ostali invalidi bez nogu, bez ruku na toj prometnici. Sve to u 100 metara. Zaobilaznica brza Kukuzovac Križice bi to riješila. Međutim, apsolutno niko ne poduzima ništa osim lijepih riječi i obećanja. Dosta je obećanja, sad govorim kao saborski zastupnik, ali i kao gradonačelnik grada Sinja, da će tome doći kraj. Ja ću poduzeti brojne građanske aktivnosti zbog ovoga što se događa na toj cesti. Nebrige, nemara, dosta smo mi eksploatacijskog polja. Kolika je nebriga Splitsko-dalmatinske županije? Mogu vam navesti da je uredbom Europske unije obaveza osigurati sredstva za nerentabilne linije koje županija mora organizirati. Evo, ja sam kao gradonačelnik Sinja 2021. postao te nerentabilne linije, gdje po 15 km, 20 km, djeca nemaju nikakav osiguran prijevoz. Ni od Zelova, ni Priorice, ni Čačinog Doca, ni Trogirskog zaleđa, sad ne znam kako je tamo stanje, govorim da je to, a dok su druge županije, Sisačko-moslovačka, to osigurali. Za našu županu je ministarstvo osiguralo 40 zakona o cestovnom prometu i pravilnicima 43 milijuna kuna. Nitko se ne briga za tu djecu.